Dobar dan i dobrodošli na novu epizodu Splitskog slenga. Da, prekini, što ti trebaš reći? Ja sam Jere. Ja sam Želanko. A ja sam Aki. U današnju poučnu emisiju učimo vas riječi koje počinju na slovo L. A čekaj, što mi radimo ovak? To još na vrhu zgrada. Ja prodam stan, stavljam sve na internet. Zajebalo me, brate, sad održi. Ajme, majke. Nije uopće smišno. Prva današnja riječ je lav, odnosno laf. Lafe ćemo vrlo često reći nekome kome smo zaboravili ime, a još uvijek pokušavamo ostati pristojni. Jel' tako? Laf. Je. A koristit ćemo još i u kvartovskoj kafani kad dozivamo konobara. Totalni kontrast riječi laf je lapan. Lapan je neki glupan koji uvijek ispada glup i misli da je neko i nešto. Lapan je neki glupan koji namjerno ispada glup i misli da je neko i nešto. Stari, jučer mi tip u školi dolazi. Ja meni nešto se počne povati, on ja pašak, on uglavnom on napod, pjena na usta. Da, nemoj laprdat, lapane. Šta nas dovodi do sljedeće riječi laprdat. Laprdat ćemo koristiti uz riječ lapan kad želimo reći da neko priča bez veze neke glupe priče koje uvijek predugo traju i nemaju veze s vezu. I Da, nemaju ne laprdaj više, naporan si. Najviše laprdaju žene ili neke infišane budale koje misle da su popile su pamet svijeta. Sljedeća riječ koju vam donosimo je lik. Kad kažemo lik, ne mislimo na junake naših lektira koje smo pročitali, nego na nekog tipa. Lika ne opisujemo kao idiota ili kao kralja, već to saznamo iz konteksta rečenice. Na primjer, zamisli ti kralja stari, izašao vanka faca s 1500 kuna, počastija na sve, bra, napili se, ko gude najveće. Zamisli Cicir, izašao on iz 1500 kuna i potrošio samo 50. Koji lik? Iduća riječ na repertoaru je ludač. Hej! Ludača je novopečena riječ u splitskom slengu, koristi se za male debile ili ružne ženske kojima je Photoshop glavni prijatelj. Ludače ćemo najčešće prepoznati na Facebooku sa duckfaceom ili na ulici sa Yu-Gi-Oh frizurama. Ludače se ovih slikavaju u WC-ovima, liftovima ili gdje god ima ogledalo. Žanko ide će na utakmicu, sljedeća riječ je ludilo. Često se koristi sa sufiksom Brale. Ludilo, brale. U svijetu postoje nekoliko vrsta ludila. Kravlje ludilo, ludilo party, a u Splitu najčešće splitsko ludilo. Ova epizoda je ludilo. Bla bla, pričaš bez veze, lažeš ko obična. Zamisli Cicir, izašao on iz 1500 kuna i potrošio samo 50 kuna. Ne vidi se to nešto, sad se šporka za kurac. Jer nas snima samo od ovdje. Dobra, ja ću odletio. Stani sekund. Kraj se. A dobro, briga, šta? Pogledaj ovo sam. Golden. Silver hand. Normalno. Kad spomenjemo lika, to ne mora biti nužno nositelj